Dobar dan, poštovani gledalci. Super oluja Sandy, koja je u nedjelju pogodila američku istočnu obalu, odnijela je najmanje 106 života u Sjedinjenim američkim državama, 67 na Karibima i 2 u Kanadi. Čak 41 osoba stradala je u Njujorku. Ovo su najnoviji podaci. Milioni domova još nemaju struja, zbog nestašice goriva na pumpama su kilometarski redovi. Šteta je procijenjena na više od 50 milijardi dolara. 4 dana nakon što je super oluja Sandy pogodila istočnu obalu, američki se narod i dalje suočava sa ogromnim poteškoćama. Domovi oko 2,7 miliona Amerikanaca su i dalje bez struje u 15 država i u distriktu Kolumbije, a očekuje se da će tako biti još sedmicu dana. Kompanija Con Edison dijelila je suhi led stanovnicima Njujorka kako bi to mogli koristiti za hlađenje hrane. Mnogi se žale da se na uspostavi normalnog snabdijevanja strujom radi presporo. Ipak, najogorčeniji su oni koji su izgubili svoje voljene i svoje domove. Sve se da nadoknaditi, ali ne mogu vratiti svoju porodicu. Sve se može zamijeniti osim ljudi. Ali sada mi treba pomoć, tako da sam kontaktirala ustanove za hitne slučajeve. A njima treba 3 do 5 dana da nam pomognu. Nemamo gdje da idemo. Moja djeca su u utočištu sa mnom. Prenoćili smo kod rodice, ali ona ima 5 djece. Ne znam što da radim. Okean je prošao kroz moju kuću i izgubio sam sve što sam sticao 27 godina. 5 dana živim u autu, na ulici. Grad se suočava i sa nedostatkom benzina. U New Jerseyu je ograničena potrošnja benzina. Ljudima je dozvoljeno sipanje samo određene količine benzina u rezervoare. Predsjednik Barack Obama je obišao ovu američku državu. Porodice su izgubile voljene, cijele zajednice su uništene. Čak smo izgubili i neke radnike hitne službe koji su se stalno hrabro izlagali opasnosti kako bi spasili druge. Danas vas molim da kada se budete molili, molite se i za njih. Kao predsjednik obećavam vam ovo. Vaša država će biti uz vas sve vrijeme koliko vam bude trebalo da se oporavite i ponovo izgradite to što ste izgubili. Zbog katastrofalnih posljedica super oluje Sandy, otkazan je tradicionalni gradski maraton koji se trebao održati sutra. Dogovor Dodik Lagumdžija mogao bi propasti. Delegati SDA, kako tvrde, ako ne budu imali drugog izbora na sjednici Doma naroda, jednostavno se neće pojaviti. Tako će blokirati rad parlamenta, neće biti potrebnog kvoruma i sporazum se neće moći usvojiti. Ukoliko budu predloženi zakoni koji na bilo koji način derogiraju institucije Bosne i Hercegovine, razvlašćuju državu i vode Bosnu i Hercegovinu nekoliko godina unatrag, delegati stranke demokratske akcije će sasvim sigurno koristiti mehanizme blokade. Nećemo dozvoliti niti jedan potez i niti jedan zakon da bude usvojen na državnom nivou koji će značiti slabljenje institucija države Bosne i Hercegovine. Predsjednik izvršnog odbora SNSD-a Nebojša Radmanović ocijenio je da je dogovor delegacija SNSD-a i SDP-a o nekoliko važnih pitanja dobar prije svega za Republiku Srpsku, ali i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Radmanović je istakao da je sporazum ostvarenje dijela onoga što SNSD na zajedničkom nivou traži odavno, ali da za dogovor nije imao partnera u federaciji. Sporazum je dobar za sve u Bosni i Hercegovini. Neke tvrdoglavosti koje su postojale ranije sada rješavamo, jer je u Bosni i Hercegovini dogovor neophodan, kazao je Radmanović. A predsjednik federacije Živko Budimir ponovio je kako izlaz iz krize vidi u raspuštanju federalnog parlamenta. U razgovoru za nezavisne novine preporučio je da pitanje legitimnosti i legalnosti njegovog imenovanja za predsjednika federacije, koji mu spore iz 2 HDZ-a, riješe lideri SDP-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Odgovarajući na pitanje ima li osnova da bude pokrenuta procedura raspuštanja parlamenta i kada će je pokrenuti, Budimir je naglasio da su stvarni uzročnici krize oni koji su odlučili pokušavati provesti rekonstrukciju vlade, mareći za ustav i propisane procedure, vjerujući kako su toliko moćni da za njih ustav ne važi. Milorad Dodik je najavio kako će SNSD tražiti ponavljanje lokalnih izbora za Srebrenicu. Prenoseći zaključke sa sinoćnje sjednice izvršnog odbora stranke na kojoj su analizirani rezultati izbora i postizborna politička situacija, Dodik je potvrdio da će biti održani i unutar stranački izbori u opštinskim odborima gdje SNSD nije ostvario dobre rezultate. Također, donijeli su odluku da SNSD ide u opoziciju u Doboju i u Bijeljini. A Mostar će od ponedjeljka najvjerovatnije biti bez gradskog vijeća. Po pravilima Centralne izborne komisije, aktualnim vijećnicima sutra ističe mandat jer su na ovaj dan prije 4 godine objavljeni rezultati ranijih lokalnih izbora. Vijećnici se nadaju produženju mandata, a konačnu riječ daće Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine.
Još uvijek je neizvjesno kakav će biti status vijećnika Gradskog vijeća Mostara nakon ponedjeljka, s obzirom da im se sutrašnjim danom zvanično ističe mandat. To je bio jedan od razloga zbog kojeg je posljednja sjednica u službenom mandatu ovog saziva vijećnika počela u kasnim poslijepodnevnim satima. I mi smo zbog toga danas pripremili sjednicu vijeća i utvrdit ćemo jedan zaključak kojim se određujemo da ćemo mi nastaviti sa radom sve dok se ne izaberu novi vijećnici koji bi mogli umjesto nas preuzeti funkciju lokalnih organa vlasti, uključujući gradonačelnika. I vjerujem da će grad Mostar nastaviti sa radom i gradonačelnika i gradskog vijeća jedno izvjesno vrijeme, na koliko ne znam, ali u svakom slučaju mislim da bi bila pogubna odluka da grad Mostar ostane bez instrumenata upravljanja. Bez obzira na danas usvojen zaključak, konačnu odluku o statusu vijećnika trebalo bi donijeti Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, na koju je Centralna izborna komisija prebacila lopticu oko raspuštanja ili mogućeg produženja mandata mostarskih vijećnika i gradonačelnika. Pa ja vjerujem da će početkom narednog tjedna stići neko tumačenje i kako se neće dozvoliti da grad ostane bez vlasti, kako gradskog vijeća, tako i gradonačelnika, budući da se na neki način mora premostiti ovaj vakum u kojem smo se našli do raspisivanja izbora u Mostaru i do izbora novih vijećnika. A do tada, u slučaju raspuštanja vijećnika, Mostar će biti bez vlasti, što će za posljedicu imati neusvajanje budžeta za narednu godinu, zbog čega će se brojne ustanove naći u financijskom kolapsu. Takav potez parlamentarne skupštine rezultirao bi i nametanjem novog ili izmijenjenog statuta grada Mostara, na što lokalne vlasti ne bi mogle utjecati. Završeni probni popis stanovništva u Bosni i Hercegovini otvorio je brojna pitanja koja treba riješiti kako bi u aprilu 2013. sve bilo spremno. No, pitanje izjašnjavanja Bošnjaka kao muslimana teško da može biti riješeno. Pokrenute su brojne kampanje protiv toga, smatrajući da se tom zamkom pokušava falsifikovati stvarni broj Bošnjaka. Pažnju na ovaj problem skrenuo je i akademik Muhamed Filipović, govoreći o lažnim dilemama Bošnjaka. Lažna dilema je da postoji raskorak između nacionalnog i građanskog identiteta, smatra akademik Filipović, što nikako ne bi trebalo biti. Za izjašnjavanje Bošnjaka to je veliki problem. Svi koji se izjasne kao Bošnjak musliman, bit će svrstani u ostale. To nije ispravno. Prije svega, niko nema pravo da svrstava bilo koga u nešto, osim onoga u što se on sam svrstao. Jer ako priznajemo pravo nacionalnog identificiranja svakom čovjeku, bio on Kinez ili Tunguz ili bio Peruanac ili tako dalje, jeli? Tada se takve dileme uopće ne mogu postaviti. Osim izjašnjavanja o etničkoj i vjerskoj pripadnosti te pismenosti i maternjem jeziku, manipulacije se mogu očekivati u popisivanju dijaspore. Sve ovo otvara prostor za manipuliranje popisom u političke svrhe. Posljedice svega bi bile vraćanje u prevaziđenu povijest. Prema mišljenju akademika Filipovića, Zapad vodi politiku prema ovom prostoru da ga rastvara, te da forsira takva stanja u kojima je ljudima dodijalo sve. To je način da se problematizira sama Bosna. Jer Bosna kao navodno nema svoga nacionalnog, da tako kažem, identiteta, nema nacija koje bi nju kao državu konstituirale i identificirale. Mi smo skupo platili ovo do čeg smo došli. Da je Bosna država tri naroda, molim lijepo, koji žive zajedno, koji su uvijek živjeli zajedno, koji nikad nisu bili u međusobnom ratu. Uvijek je rat došao izvana u Bosnu i Hercegovinu. Razlikovanje državnih i vjerskih odrednica od nacionalne za izjašnjavanje Bošnjaka je ključno. Nakon popisa stanovništva 2013. prestaće obveza poštovanja rezultata popisa iz 1991. A novi rezultati odnosit će se i na primjenu zakonske odredbe o konstitutivnosti Bošnjaka, Srba i Hrvata na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. U selu Večići obilježena je 20. godišnjica stradanja 161 Bošnjaka na području opštine Kotor Varoš, koje su na današnji dan 92. godine zarobile srpske snage na području mjesne zajednice Grabovica. Samo 6 porodica je dobilo informaciju o DNK u koji potvrđuje da su njihovi članovi porodica stradali, ali zbog vrlo malih koštanih uzoraka nisu u mogućnosti da preuzmu i dostojanstveno ukopaju svoje najmilije. U mjesnom mezarju Dabovici klanjena je dženaza i obavljen ukop 4 osobe koje su stradale 14. augusta 1992. godine. A Udruženje za prevenciju ovisnosti Narko Ne proslavilo je svoj jubilej, 10 godina rada. Cilj im je smanjenje ovisničkog ponašanja i unapređenje zdravlja mladih. Okupljaju volontere koji rade sa mlađim naraštajem kako bi ih što ranije upoznali sa najvećim porokom ovog društva. Zabrinjavajuće je to da se u posljednje vrijeme u našoj zemlji bilježe slučajevi pronalaska narkotika i kod 12-godišnjih učenika osnovnih škola.
Ja sam zadužena za jedno dijete s kojim provodimo svoje slobodno vrijeme. To je jednom sedmično, smo dužni, mislim nismo dužni, mi to želimo raditi. Izvodimo to dijete i organizujemo neke aktivnosti s tim. Ja sam zaista tako sretan što mogu na jedan drugačiji način pomoći, odnosno svoje najbolje prijatelje, pa i one manje zapravo odvući i da na jednu vedriju stranu našeg grada. Ovo udruženje nekako proizvodi kapacitete za ovu državu na prevenciji ovisnosti da bismo mogli raditi. Znači, svi oni koji su prošli tu dobili su neko znanje koje dalje prenosi. I to je nešto što je jedna od glavnih poruka i nekako ciljeva ovog udruženja. Aleksandar Medvedev, potpredsjednik upravnog odbora ruske kompanije Gazprom, saopštio da će gasovod Južni tok prolaziti kroz Mađarsku, čime su i potvrđene sumnje da će ovaj projekat zaobići Republiku Hrvatsku. U proteklim smo godinama više puta imali krivu i lošu poziciju u odnosu na ruske investitore, pa je to sasvim sigurno cijena koju plaćamo, izjavio je hrvatski predsjednik Ivo Josipović. Sirijski pobunjenici napali su zračnu bazu, jedan vojni aerodrom u regiji Idleb u predgrađu Damaska nakon sukoba u kojima je ubijena 21 osoba. U istoj pokrajini je bilo žestokih sukoba oko aerodroma Taftanaze jer su pobunjenici pokušali da zauzmu bazu iz koje polijeću avioni kako bi bombardirali okolne gradove. U Dumi, 13 km sjeveroistočno od Damaska, pobunjenici su preuzeli kontrolu nad jednom policijskom stanicom, zgradom opštine i bolnicom. Stotine demonstranata izašle su na ulice Bengazija tražeći veću autonomiju za istočnu regiju. Demonstranti smatraju da ih vlada u Tripoliju marginalizira. Traže od nove vlasti pošteniju podjelu političkih i ekonomskih ovlasti, naročito jer je pobuna protiv Muamera Gaddafija pokrenuta iz Bengazija. Ovaj dio Libije je marginaliziran, Bengazi je marginaliziran, cijela istočna regija je marginalizirana. Ništa se novo nije desilo nakon revolucije, možda nam je čak i bolje bilo prije revolucije. Jedna osoba je poginula, a najmanje 8 je povrijeđeno u sudaru putničkog voza sa kamionom u Melbourneu. Vozač voza koji je izvučen iz ruševina sat nakon nesreće je u ozbiljnom, ali stabilnom stanju. Vozač kamiona zadobio je lakše povrede. Sport. Na najvećem bosansko-hercegovačkom stadionu večera će se igrati jubilarni 100. prvenstveni gradski derbi. Snage će odmeriti dva najuspješnija i najpopularnija bosansko-hercegovačka kluba, sigurno Sarajevo i Željezničar. Bordo i plavi timovi ovaj okršaj ulaze izjednačeni na tabeli, a utakmica je posebna sama po sebi, a 3 boda donose realne šanse za ostanak na vrhu. Uspjeh u derbiju donosi injekciju samopouzdanja, potvrdu snage i dodatni poticaj. Stoga svi zaljubljenici u najvažniju sporednu stvar na svijetu sa pravom očekuju spektakl. U oba tabora željni su nadmetanja sa ciljem da budu bolji, uspješniji. Svi očekuju dobar meč, ali jasno je da ovo nije susret koji će odlučiti prvaka. Pa ne mislim da pada odluka o prvaku konačnom, ali jesen je prvak vrlo vjerovatno. Znači, ekipa koja pobjedi vrlo vjerovatno će biti jeseni prvak. A što se tiče prednosti koja se stiče eventualno pobjedom, ona ne nosi samo ta 3 boda, nego jednu veliku psihološku prednost u nastavku prvenstva. Sarajevo je pod većim pritiskom. Trofeja na najvećem stadionu nema od 2007. godine, a tada je na Koševu posljednji put i Željo poražen. Dobri rezultati u ovoj sezoni do neba su digli ambicije Bordo tima. Duel je ovo najboljeg napada i jedne od najboljih odbrana u ligi. Odbrana Želje kapitulirala je tek 7 puta, isto kao ona Sarajeva. Imamo drugu odbranu sad. Ne bi volio da se utakmica svede na to da naša odbrana njihov napad zaustavlja. Bez obzira što im je to uslovno rečeno jači dio tima. Znamo šta nas čeka, znamo njihove kvalitete, ali su sve to teorije. U praksi to može biti puno drugačije nego što u teoriji može izgledati. Pobjednik će vjerovatno biti jesenji prvak. A ko će biti bolji, Bandović ili Antolović, Sesar ili Sraka, Huseinović ili Zeba, Hadžić ili Adilović, saznaćemo večeras oko 22 sata. A u sjeni vječitog derbija odigrano je 6 utakmica 12. kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. U rezultata Belež Zvijezda 2-1, Ruda Radnik 2-0, Gradina Zrinski 1-2, Olimpik Slavija 1-0, Široki Brijeg Travnik 5-0, Leotar Borac 2-0. Sutra još igraju Gošk i Čelik.
A meteorolozi za sutra najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U zapadnim i jugozapadnim područjima povremeno je moguća i slaba kiša. Jutarnja temperatura od 8 do 16, a dnevna od 16 do 24 stepena. Toliko vijestima, budite s nama od 19 sati. Hvala na pažnji i ugodan ostatak dana.